Znači, o kome pjesma govori? Mirna. O gradu. Znači, govori o jednom kojem gradu? U našem gradu. Tako. Evo, jedan grad. A što je taj grad? Prvo moramo pročitati da bi mi vidjeli što je taj grad. Može? Luka. Naš grad je kao naš grad je kao najljepša slikovnica sa šarenim slikama, svjetlucavim slovima kao najbolji prijatelj. Dijeli s nama i radost i smijeh i tugu i igru. Dobro, sad ćemo tu stati. Reći ćemo ovako. Ovdje su vam ponuđene jedne riječi da vidimo u porednju. Što je naš grad? Što prvo piše? Pogledajte u tekstu. Što prvo piše? Što je naš grad? Je kao najljepša slikovnica. Tako je. Znači, što bi trebali od ovih izabranih riječi tu staviti sada? Gabriela. Izaberi da vidimo hoćeš ti to dobro izabrati. Dobro, malo nam je pogledati. A što je još naš grad? Bruno. Što je recimo? Što je još u pjesmi recimo? Da li je prijatelj djece, da li je prljav, pun automobila ili najdraža zvijezda? Znači, najdraža zvijezda, što nam je još ostalo? Što je grad? Što je još? Mija? Pun automobila. A da vidimo je pun automobila. Je pun automobila. Prijatelje djece, da li je puno automobila? Je to točan odgovor? Nije. Da li je prljav? Je. A? Prljav je samo ako ga mi tako stavimo, znači nije prljav. S nama dijeli, ali s nama se igra. Što se igra s nama? Viktorija nisi bila. Ajde da vidimo što s nama dijeli, pronađi i stavi tamo u jedan. Igra se. Pronađi riječi. Radost. Što je ovdje? Čim se još igrao sam sa kišom? S oblacima. Što još? Znači tako. Dobro. Tu smo završili, tako sve smo složili.